Somos Pilovers. Dala sam mu najbolje godine svog života, a on me tretirao kao cipele iz prošlogodišnje kolekcije. Zašto se nije ponašao prema meni kao prema skupom parfemu, nego me tretirao kao jeftinu kopiju? Zaručili smo se, trebali smo se vjenčati. Što sam to propustila? Što to nisam shvatila? Što sam trebala shvatiti? A što sam ono govorila? Ne znam, draga, ali ja moram ići. U redu? U redu. U redu, onda. Puno hvala, Bog. Bog. Norma. Da vidimo. Divni su. Tvoja sestra je umjetnica. Prekrasno, predivno. Da. To je 200 pesosa. 200? Pa i umjetnici moraju živjeti, shvaćaš, Norma? Da, shvaćam. Dobro, izvoli. U redu, hvala puno, Bog. Drago mi je da smo se vidjeli, Norma. Jako lijepo. Zašto? Zašto što? Zašto me Herman ne voli? Lijepo sam, inteligentna, imam sve što mi treba. Nisi baš inteligentna. Zašto me ne voli, ma ti, zašto? Jade, nije da te Herman ne voli, ali možda mu se sviđaju drugačije žene, znaš, kao Anđi, kao Marija, nemam pojma. To moram učiniti. Biti kao Marija. To će biti teško postići, ona više nije među nama. Ništa nije nemoguće za Jade LaFontaine. Dobro, kako to misliš učiniti, genijalko? Daj mi reci. Moram se vratiti u tu kuću. Treba mi Marijin dnevnik. Herman nije jedini milijunaš na svijetu. Ali je jedini milijunaš kojeg volim. A u tom dnevniku je formula kako da i on mene voli, brate. Ako se vratimo u tu kuću, završit ćemo u zatvoru. Gledaj me, klaunica! Da. Obećaj mi da se nećemo vratiti u tu kuću. Obećavam, a ti?